Danas Sveta crkva slavi blagdan roditelja blažene Djevice Marije, dakle blagdan Svete Ane i Svetoga Joakima. Ime Ana je hebrejska riječ koja na našem jeziku znači milost, odnosno milina. Ona je bila vrlo pobožna, ponizna, četna, vrijedna i lijepa. Odlično je poznavala proroke i zakone, te je svake subote išla u hram Božji. Revno je slušala tumačenje zakona Božjega i u svome srcu pažljivo čuva. U 24. godini svoga života udala se Ana za čestitoga i kreposnoga mladića Joakima, koji se rodio u Galileji. Bogu je ugodila vršenjem zakonskih propisa, činjenjem dobrih djela i čestnom molitvom. A svome mužu bila je uvijek vjerna i poslušna. S njime je dijelila i radost i žalost bračnog života, te je s njime živjela u najljepšoj slozi i ljubavi. Jedina stvar koja je remetila njihovu sreću u braku, bila je ta što Bog njihov brak nije blagoslovio djecom. Ana i Joakim bili su već u podmakloj dobi, a nisu imali djece. To je pobožne supruge boljelo, jer neplodnost kod Izraela smatrana je sramotom, nesrećom i istovremeno Božjom kaznom za neke grijehe. To shvaćanje nastalo je od toga što su se sve izraelske obitelji nadale da će Bog upravo njih izabrati, da iz njih pozove Mesiju koji treba otkupiti Izraela od grijeha. Oboje, i Ana i Joakim, postom i molitvom prosili su od Gospodina dijete, kako i Bog s njih skinuo tu sramotu. I jednom i drugom uslišane su molitve, te je Bog u starosti njihovoj obdario ih djetetom. Ali dijete koje je rodila Ana već od prvoga trenutka svoga začeća posvećeno je Gospodinu Bogu. Roditelji su svoje dijete odgajali u svetom strahu Božje. Sveta Ana tumačila je svojoj kćerci zakon Božji i učila je moliti, a kći je pobožno slušala i pažljivo promatrala. Pred našim očima najčešće se pruža prekrasna obiteljska idila. Jedna časna starica, navorana čela, malko sagnutih leđa, drži na svojim koljenima smotak pergamene na kojoj je napisan zakon Gospodnji. Odmotava ga i pokazuje maloj djevojčici, prekrasnoj kao jutarnja zora, i tumači joj pojedine zapovjedi zakona Božjega. A ta mala djevojčica s onim svojim nevinim, čistim kao u anđela, pažljivo gleda i sluša izlaganje staričino. Evo upravo tu majku, majke Božje Svete Ane, vi ste izabrali za zaštitnicu vašega mjesta Drenove, za zaštitnicu vas samih i za zaštitnicu vaših obitelji. U istinu prekrasan je to idiličan prizor. Prizor koji nam daje najbolju oznaku Svete Ane. Ističe se u tome prizoru uzvišena uloga majke kao učiteljice i prve odgojiteljice svoga djeteta. To je slika koja zaslužuje da stoji na vidnome mjestu svim našim kućama, da bude kao sjajno gledalo u koje ćemo se svi ogledati, a u koje se naposled trebaju da se ogledaju sve naše žene i majke. I doista, osobito vi koji ste danas nalazite rasuti po cijelome svijetu, jer koliko čujem, samo par pojedinaca stalno živi ovdje u ovome mjestu,
a vi ste nažalost morali otići trbuhom za kruhom, ponekada i protjerani sa svojih ognjišta. Ali evo doista gdje goste nalazili, držite na častnom mjestu sliku Svete Ane u vašim kućama i u vašim obiteljima tamo gdje se nalazi. I evo neka ta slika bude putokaz i moto vašega života. Neka ta slika vas podsjeća na ovo mjesto, na ova ognjišta s kojih ste poniknuli i s kojih posjećate. Glavna dužnost svake majke jeste da poput Svete Ane brižljivo odgaja svoju djecu u strahu Božjem i vodi je putem svetoga i besprijekornoga života. Zato danas sve kršćanske majke, osobito majke i žene koje potječu s ovoga mjesta, neka svakodnevno stanu pred sliku današnje velike svetice i majke i neka promatraju i razmišljaju o tri prizora koja se mogu iščitati iz ove slike. Prvo je kako je Sveta Ana od malih nogu odgajala svoju kćerkicu u krepkosti i pobožnosti. Druga jeste kako ju je čuvala od svakoga zla i treća kako ju je odgajala za Boga. Evanđelje nam ne govori mnogo o roditeljima blažene djevice Marije, Joakimu ili i Ani, ali sigurno u njoj bijaše združen život rada i život razmatranja. Nadahnuta poznavala je Sveto pismo i njegove tajne. U krepostima vjere, ufanja i ljubavi nije joj bilo ravne. Združena u ženitbi sa krepostnim čovjekom Joakimom, bila je uzor bratome životu. Znala je Ana da su djeca kao slabe stabljike koja sama po sebi ne mogu rasti, nego ih treba uz koje drugo stablo prisloniti, na koji drugi način poduprijeti da uspravno rastu u svome životu. Da bi djeca bila vrijedna, da bi bila sveta i pobožna, osnovni preduvjet je da rastu uz vrijedne, dobre, svete i pobožne roditelje. Zato psalmisti veli, rod će pravednika, to jest dobrih roditelja, biti blagoslovljen. Ako dakle želite vi kršćanske majke i očevi, da vam djeca budu sveta, dobra, vrijedna i pobožna, treba da ih već od malih nogu u tome smjeru odgajate i upućujete. Po zagovoru i primjeru Svete Ane, i mi kršćanska braćo i sestre, a osobito vi koji potječete iz ovoga mjesta, koji ste izabrali Svetu Anu za svoju zaštitnicu, živite po vjeri, živite u vjeri, kako bi bili i ostali pravi i istinski svjedoci Krista Gospodina. Amen. Jer hrvatski narod je god bio, on sa sobom nosi u svojoj duši onu klicu svoga narodnog, nacionalnog, ali i vjerskog identiteta. Pa evo, upravo neka nam i Sveti Joakim i Sveta Ana u tome pomognu i svojim zagovorom, jer i blažena djevica Marija, njezina čjer, morala je sa svetom obitelji, sjećamo se i Sveti Josip i blažena djevica Marija Isus, bježati od okrutnog Heroda nakon svoga rođenja koji ih je htio pogubiti, u prvom redu Isusa. Dakle, neka nas sve to potakne i na povratak, jer nije to tako pusto kako izgleda na prvi pogled. Evo sada kada vidimo u ovome momentu, ipak nas, hvala Bogu, ima u ovoj našoj Drenovi. Svima onima koji također danas slave imenda, ne vjeruju da ima Joakim, to u hrvatskom našem narodu se rijetko, nažalost, ime susreće, ali Ana, Anica, Ana, Anka, Anita i tako dalje slave danas imendan, pa nekim je sretan i blagoslovljen imendan.